otišlo 63 državljana Republike Ukrajine. Gdje će ljudi biti smješteni, koliko kapaciteta imamo, koliko ih možemo zbrinuti? Pa mi smo sada organizirali i pripremili negdje kapacitete, nešto malo manje od 2000 ležajeva, znači to je dovoljno za ove prve aktivnosti. Radimo na način da su organizirana u ovom trenutku dva prijemna punkta, ovo je jedan, drugi u Osijeku. Tijekom današnjeg dana otvorit ćemo i treći punkt koji će biti u sjevernom dijelu Hrvatske za ove granične prelaze iz Mađarske, tako da se na tom dijelu isto pokrije. Znači, punktovi rade na način da djelatnici, pripadnici Crvenog križa uvedu sve one evidencije koje su potrebne, izbjegličke kartone i tako dalje, da vidimo sve što treba. I nakon toga se onda izbjeglice upućuju na krajne destinacije, znači na lokacije na kojima će boraviti. Od ovih 63 koliko je ušlo u Republiku Hrvatsku, najveći dio ih se smješta u njihove poznate lokacije, znači ili kod nekih prijatelja ili familije, ili u njihove objekte, tako da evo ovdje je ostalo samo 5 Ukrajinaca koji će ostati ovdje ili ćemo kroz određeno vrijeme ih prebaciti na drugu lokaciju. Postoje određena pomicanja izlazaka iz Ukrajine prema drugim graničnim državama. Najveći dio je u Poljsku i razmješta se po Poljskoj, tu negdje čak do 200.000 Ukrajinaca. Jedan dio je ušao u Mađarsku, negdje 20.000 je u Rumunjskoj, 15.000 u Moldaviji. Tako da oni se u ovom prvom dijelu se kreću u tim prostorima. Sad vidjet ćemo ovaj drugi dio koji tek sad izlazi, hoće li ići dalje prema ovom zapadnom dijelu, pa onda i prema Republici Hrvatske. Mi smo spremni, evo, Hrvatska je sve pripremila, napravila sve kako treba. Želimo pokazati i solidarnost Republike Hrvatske prema ukrajinskom narodu. Imamo iskustva, imamo znanja, mislim da će biti sve u redu. Rekli ste da imamo nekoliko punktova. Koliko zapravo mi ukupno tih objekata imamo gdje bi mogli smjestiti te ljude i koja je neka gornja granica naših kapaciteta? Pa imamo dovoljno objekata. Mi ćemo, kako će narastati potreba, tako ćemo otvarati dodatne kapacitete. Mi smo i turistička zemlja, imamo hotela, imamo različiti kampova, imamo različiti domova, imamo odmarališta, od tvrtke i tako. Imamo organizirano te objekte, mi ih imamo u popisu, u planovima i prema potrebi ćemo ih aktivirati kao što je i ovaj trenutno ovdje aktiviran. Ja. Koja je neka gornja granica? Pa ja ne bih sad o gornjim granicama, zavisno od potrebe, tako ćemo i to raditi. Ja. Pa oni kao izbjeglice, ali prvenstveno i prvo se evidentiraju na graničnom prijelazu, granična policija, zatim ulaze u ovaj prihvatni dio gdje se i evidentira kao izbjeglice i oni po zakonu kao izbjeglice imaju određena prava, zdravstvena i tako dalje. Mi ćemo vidjeti na sastancima što i koliko se još može pružati prema tim ljudima, tako da nakon možda i današnjeg sastanka i sljedećih sastanka ćemo znati i tome više. Rekli ste 63 da idu uglavnom negdje privatno. Jesu li ti ljudi većinom sad u tranzitu, kao planiraju krenuti dalje ili baš ostati u Hrvatskoj? Ne, oni ostaju u Hrvatskoj, da. Svi imaju krajne destinacije ili krajna mjesta smještaja ovdje u Hrvatskoj. Ja.